pulska udruga Naš san, njihov osmijeh ponovno je pokrenula veliku humanitarnu akciju Jedna za druge, koja se organizira već 10. godinu za redom. Prema riječima predsjednika udruge Igora Loparića, cilj ove akcije je po principu jedan čovjek, jedna namirnica napuniti skladište udruge u Koparskoj ulici u Puli hranom i higijenskim potrepštinama kako bi se pomoglo onima kojima je to najpotrebnije. Pozivamo sve one koji i dalje žele sudjelovati, i dalje žele donirati. Znači, do subote smo spremni, znači, se aktivirati, doći gdje god treba po donaciju, tako da nas mogu kontaktirati, da se dogovorimo radi primopredaje. Zadovoljni smo sa apsolutno svakom donacijom, ali ajmo reći da su najpotrebne one namirnice koje imaju što veći rok trajanja. Isto tako, konzervirana hrana, imamo jako puno korisnika koji nemaju mogućnost kuhanja, tako da nam jako dobro dođu gotove konzerve poput graha s kobasicom, đuveđa ili tako nekih stvari, tako da evo, apeliramo na takve stvari, isto tako mlijeko, mliječni proizvodi za dječicu, kažem, šta god nam se donese, mi ćemo biti zahvalni. Distribucija doniranih proizvoda već je počela. Akcijom se planira obuhvatiti 500 obitelji na području Istre. Potrebitih itekako ima. Nažalost, broj uvijek raste. Veliki broj isto tako osoba treće životne dobi koji su sami, koji trebaju našu pomoć. Imamo i jedan nalet Uljanikovih radnika koji su nažalost ostali bez posla i evo, dok se ne snađu, mi smo tu kao i ostale organizacije, tako da nažalost povećanje je, ali trudimo se da, znači, pokrijemo zaista što veći broj obitelji. Posljednja ovogodišnja aktivnost udruge bit će velika akcija u Nostres baru u Puli, gdje su se tijekom cijelog mjeseca prikupljale donacije. Glavni događaj bit će Snježno kraljevstvo. Pozivamo i one najmlađe, znači djecu sa roditeljima, da nam dođu, jer dolaze glavni likovi Snježnog kraljevstva, Ana, Elza, Olaf i Kristof, i bit će puno iznenađenja. Dolazi još jedan glavni lik, onaj koji dolazi uvijek za Božić, tako da bit će jako puno iznenađenja za dječicu, a i napravit ćemo jednu lijepu humanitarnu stvar, tako da pozivamo, znači, ove subote 21.12. u 18 sati Nostres bar, radit će 73. Svi koji žele donirati namirnice, udrugu Naš san, njihov osmijeh, mogu kontaktirati putem društvenih mreža ili preko broja telefona ispisanog na ekranu.